Dragi moji ljudi, veliki pozdrav. Danas ćemo malo ostati lokalno, nećemo se puno udaljavati. Idemo do jedne lokacije povijesne na lijevoj strani obali Neretve, uz prometnicu na ulazu u grad Metković. Stoji jedan komadić povijesti, nažalost zapušten, obrastao bršljanom. Jedan od najznačajnijih primjera arhitekture za doba Osmanskog carstva. Danas jedna od najznačajnijih sramota, da se tako izrazim, grada Metkovića. A radi se o kuli Norinskoj. Kad vidite stanje kule, sve će vam biti jasno. Vjerovali ili ne, tu se nalazi kula. Bila je dio šireg obrambenog sustava kojim su Osmanlije osiguravale sigurnost novoosvojenih područja. Imala je nekoliko etaža. U starim spisima čak piše 7, ali ovdje je danas vidljivo 5. Danas su od kule očuvani vanjski kameni zidovi građeni pravilno obrađenim kamenom koji su vezani mortom. Otvori za topove su navodno i danas vidljivi. Ne se čini da čujem nekog ovdje. Idem snimat kulu i nađem unutra beskućnika nekoga iz Njemačke koji je odlučio živjeti u kuli. Nije mi da ga snimam, nažalost. Ma i bolje, sad ću čovjeku narušavati privatnost. Ali malo smo popričali, tako zna ja nešto iz Njemačkog, to je znam ga jako dobro. Pa eto, čovjek tu živi, evo vidit ćete na snimkama dok smo razgovarali, uspio sam nešto posnimiti. On je tu sebi doslovno dom sagradio. Iako je to sve šuplje, i bez prozora i bez ičeg, eno ga tamo. Izgleda ko pustinjak doslovno. Ja? Totaler Schwachsinn. Wie wir Tramp irgendwo in einem Hotel wohnen. Campingplatz ist alles zu gewesen. Und das war halt relativ. Ja. Kann ich kaufen Ihnen etwas? Brauchst du was? Wasser oder Essen? Ich frage, willst du Frühstück haben? Nein. Nein, ich habe gedacht, vielleicht Sie sind hungrig oder keine Ahnung, so vielleicht. Kann ich kaufen etwas für Ihnen? Ich hab grad mit vier Scheiben Brot und Okay. ein Ei. Wie lange bleiben Sie hier noch? Weiß ich nicht. Keine Ahnung. Wenn Es der ist Winter- scheiße, kein Fenster, es ist so schon offen und immer kalt vielleicht, ja? Wieso? Ich habe da einen Schlafplatz, der ist dicht. Ich habe da einen Schlafplatz. Das war Ach mein so, alter ja. Schlafplatz, der ist bloß nass. Das ist scheiße. Ja. Gut Haus haben Sie gemacht. Gutes Haus haben Sie hier gemacht. Ja, doch. Aber wirklich, ja? Aber ich glaube nicht, dass das von den Osmanen gebaut wurde. Ja? Weil diese Bögen Ja? sind aus Beton. Što se tiče same kule i njene povijesti, jak jugom je udarao cijelo vrijeme, tako da morat ću naknadno ubaciti zvuk. Ukratko što se kule i povijesti doline Neretve tiče, 1453. Osmanlije zauzimaju Carigrad, te od tada kreće naglo širenje prema Europi. 1463. pada Bosna, a 20 godina nakon toga pada i Hercegovina u ruke Osmanlija. 1499. na red dolazi Neretvanska pokrajina. Ušće Neretve, to jest ulaz u Neretvu, je bio vrlo bitan za osvajanje, jer je bila prirodni ulaz u BiH. Nekakvih 200 godina nakon vladavine Turaka, porazom kod Beča te protjerivanjem Osmanlija iz Ugarske i u Slavonije započinje pad carstva.
Krila dobijaju naravno i populacija Dalmacije. Događaju se mnoge bune i akcije za oslobođenje, a naravno oslanjajući se na letačku potporu koju su i dobili. Kraj za krajem se Osmanlije proganjalo i tjeralo, te se 1685. pala i neosvojiva kula Norinska, simbol Osmanlija u dolini Neretve. Osmanlije su bili jako okrutni u svojim povlačenjima, naročito prema kršćanskim svećenicima, a legenda kaže da je 40 primoraca u dogovoru sa Mlečanima da se sakrilo nedaleko od kule, a jedan od pobunjenika je poznavao Agu, te mu obećao mnogobrojne poklone. Aga se polakomio te ga pustio, a ovaj zablokirao vrata, te uđoše pobunjenici i sasjekoše sve u kuli. Kula je naknadno padala opet pod Osmanlije, pa opet pod Mlečane i tako nekoliko puta. Tokom povijesti bila je pod Francuskim carstvom, pod Austrijskim carstvom, a nakon toga Austrija je stavila na dražbu, te kulu kupuje obitelj Nonković, te od nje prave mlin na vjetar. Kula je u posljednjih 50 godina propala više nego kroz čitavu svoju povijest. Jedno kulturno zaštićeno dobro Republike Hrvatske se dovelo u stanje neprepoznatljivosti. Jedan simbol doline Neretve, jedan simbol prostora koji je stoljećima bio izložen pritiscima i tiraniji, davanjem života u borbama ljudi su sačuvali svoj prostor i identitet. Današnje vlasti to ne znači apsolutno ništa, nažalost. Kuli su potrebna sustavna konzervacija, primjereno uključivanje u kulturno-turistički kontekst, koji Metkoviću iskreno krucijalno nedostaje. Tako da ne bi samo bio to čin zaštite, nego bi bila i potvrda odgovornosti prema vlastitoj povijesti i prema svojim precima. Od toga za sad, nažalost, ništa. Bršljan prodire u fuge, korijenje razdire mort, a svaka zima odnese komadić povijesti. U nepovrat, nažalost, kula koja je preživjela carstva, ratove, političke preokrete i razne države, danas propada vrlo ubrzano, ne silom, već ravnodušnošću, neradom i ljenošću. Sramota je za grad Metković, sramota za lokalnu vlast, sramota za gradonačelnika, sramota za stanovnike grada Metkovića. Meni je osobno neugodno kad prolazim pored kule i vidim kakvo je stanje.